Pa ovdje jako dobro, ima mnogo penzionera iz inostranstva, iz Austrije, iz Njemačke i Švicarske, osveklen, pošto smo rasli po čitavom svijetu. Jako lijepo, narod se vraća, omladina ostaje i tako kako ko stari, tako i dolazi ovamo. I čime se vi bavite u vaše slobodno vrijeme? Nešto oko zemlje, malo na cesti stojimo i tako malo pričamo. Izidemo ovako, malo nas ima. Da li možda je to kuvate nešto zajedničko, spremate? A ne, to kod nas žene rade, muškarci ne kuvaju. Ko ima žene? Ja, ovaj nema, gospodin, u njega je žena umrla u Puli, tamo je on živi. A i on je u Pemzi, pa iz Pule je došao ovamo isto. A i ja sam u Austriji tamo, pa sam u Pemzi i vratio se. Šta, djeci je rođen, tu te vuče gruda tvoja. Najbolje je kod svoje kući. 2750 ima nas sad 350, toliko nas ima. A ovo mi će vraćaju se, kako vraćanje? Vratio se on pa svi vraćaju, kako vraćanje? Kogod ima djecu ne vraća se, sigurno. Djece neće niko doći tu. Imam ja sina vani, ali neće unuk da dođe već godinu dana. Šta će dođe ovdje, neće izići, ni ti nemaš ni doma, ni ništa, nemaš tu, sve pusta. Pustelovna, pravo pustelovna, ne ja šta naći dobro, prije rata bila ovdje, nemaš proći od korza, sad ne jaš žive duše, možeš proći kroz celo selo da ne vidiš čovjek. Koliko nas ima, ima nas stari, ovi koji smo stari, možda ono 350 od svega, to je sve preko 60, 70 prepravo. Ima nas neđe, mora biti 200 i više, preko 70 ljudi. Nešto ima omlad, ne mora biti ono 20-30, ovo što je. Ali to odlazi. Kako je odrastao, ode van. Kako se zove ovo mjesto gdje se mi sada? Orahova. Orahova. Gdje je opština to? Gradiška. Bilo je Dubca do 57. Od 57. prišli smo Gradišci. Gradiška je opština nama. Okrug Banja Luka. Prije bio okrug Prijedor, dok smo bili pri Dubca, sad je okrug Banja Luka. Objekat, to je objekat Dom kulture Orahova. Mjesna zajednica ga radila. Počet 50. rad. 72. je otvoren. I od sad kako je rat, poslije rata on otkriven. Ja sam se vratio, ne bio pokriven. Ja sam bio izbjeglist u Rijec, Morović, nisam mogao opstati tu nikako. Tako je bilo vrijeme, rat. I kogod nije htio u vojsku, ne mogu napustiti. I posao i... A ja inače nisam bio ni sposoban za vojsku, bio oko 74. Ali džabe morao sam napolje čupi, vani. Bio u Rijec 6 godina. Sam se vratio, dom je bio pokrit. Sada ljudi penju se, još policija bila tu, da se penju i otkrivaju dom. I eto sad taj krš nitko popravlja, ništa. Pravo ne zna se ni čije. Dom je mjesne zajednice, zemlja zaodružna. Tu za komplikacija koliko još ima, ne mreš doći pametni, da ne kao ova opština gonja da prepala tu mjesnu zajednicu, ali još nikad nema ništa. To, kao naš misli da opravi tu, koji što su vani ljudi. To bi oni ili rušili opravu, nešto provodilo, ali ne mreš kaj na tuđoj zemlji. Zadruga nekako prevela na ose, dok je bi zadruga tu poslu radila, ona prevela zemljište na ose. Bilo je zemljište tu mjesne zajednice, zadruga nije dala tu dinara za to. Mjesne zajednice, to je kad je Orahova naselila, 1862. Orahova je naselila, iz Srbije je tu došla. I to je tu gdje je naseljeno ovo mjesto i to je ostavi to za dom. Pravo otvori to za, ima i park tu, to su ono ostavili, kad su naselili tu. E sad je zadruga presvojila sebi i zadruga se vodi. Dobro. I mi nemamo pravo opravljati. Nalazimo se ispred Doma kulture nekadašnjega koje smo mi sami izgradili za sebe. U toku ovoga rata taj dom je, kao što vidite, devastiran i nikada ništa nije popravljato. Što se učešća tiče mjesne zajednice, projekat imamo gotov za ovaj objekat, ali nam opština na neki način osporava ili ti zakonske regulative da se taj objekat obnovi. Međutim, još uvijek je to na nekim pregovorima sa zadrugom, nekom tamo, pošto je to u toku rata prepisano na zadrugu, pa je posle opština opštinski kao objekat, a zemljište je zadružno i tu je taj spor. Omladina nam se nema gdje skupljati ovdje. Otišla je većinom i vani. Ima nešto ovdje, još te možda neki 50-ar djece.
svi živimo skoro maltene u dijaspori, vani. Ti momci koji dođu izvana i ljudi željeli bi da se negde sastave ovde u nekom objektu, međutim nemaju. Onda slabo imaju volju i da dolaze. Da li je to zbog nacionalne strukture ovde taj objekat zapušten i ne ulaže se unutra, to je sad pitanje. Što se tiče Orahove, Orahova je dosta lijepo i veliko mjesto, kuće su obnovljene sa ličnim svojim, nešto je malo donacija dala, ali jako, jako malo, možda neki 0,1, 0,2, 3%, nije važno sad koliko procenat. Što se tiče našeg ulaganja u ovo mjesto, uložili smo u asfalt, obnovili smo kompletno cijelo, znači do zadnje kuće asfalt, izgradili smo kanalizaciju negde, ja mislim, oko 3 miliona maraka da smo uložili u asfalt, ne znam koliko je otišlo, ali tu je isto negde preko 2 miliona garant. Obnovili smo i ove bandere, ove betonske ulične svjetiljke, pokrili smo sve kuće, podzemne kablove, internet i to. Isto smo učestvovali u tome. E sad, na opštini je samo da nam dozvoli dozvolu da mi srušimo ovaj objekat i izgradit ćemo ga sami sa svojim novcem, ali samo neka nam dadnu zeleno svjetlo. Ekipa Balkan televizije se nalazi u mestu Orahova. Sa nama je predsjednik mesne zajednice, gospodin Muris Vešević, predsjednik sam savjeta mesne zajednice u Orahovoj već drugi mandat. Kada je pitanje, naša mesna zajednica je povratnička, kao što znate. Do sad smo u infrastrukturu uložili negdje oko 2 miliona maraka kao mjesto, s tim što smo i dobili sredstava. Tako uradili smo do sad kanalizaciju, asfalt, sad nam je u pitanju problem vodovod koji trebamo da pokrenemo, u stvari smo već pokrenuli, napravili smo projekat, e sad trebaju tenderi da se raspišu da možemo raditi. Po planu nam je da izradimo taj vodovod, imamo negdje oko kilometar asfalta kroz mjesto da se i to dovrši. Radili smo adaptaciju jednog dijela škole za potrebe mjesne zajednice, to možete vidjeti. Recite nam ukratko, kako je ovo mjesto, koliko ima stanovnika? Pa trenutno ovdje živi negdje oko 500 stanovnika, mladi su otišli, mladi idu, koji svugdje, kad je u pitanju Balkan. Tako da imamo ti problema malo, ali nije nešto strašno. U starom dijelu objekta škole i renovirano je ovo za potrebe mjesne zajednice. To radimo u suradnji sa opštinom i UNDP-om. To je nevladna organizacija koju vode švicarska i švedska vlada i oni su nam pomogli izuzetno, gore su prekrili školu, e sad radimo adaptaciju i prostorija za korištenje mjesne zajednice. Tu, kao što vidite, tu spojene dvije učionice, gdje se može napraviti zbor građana, neka manja
manja zabava i uvijek se može koristiti, da mladi mogu da koriste, sad je do nas. Najbitnije je da to adekvatno koristimo, da to može da potraje duže vremena, a u budućnosti ćemo vidjeti za dom taj kulture, šta ćemo vidjeti, kako će se to proći. Imamo ovdje prostoriju posebno za udruženje žena, gdje je riješen sanitarni čvor, gdje je riješen za njih sve, tako da su i one upoznate oko toga i rade. One su i najaktivnije kad je u pitanju to. A ovo je sve zahvaljujući opštini i u UNDP-u koji nam je pomogu izuzetno, stvarno im zahvaljujemo i se. Radovi su pri kraju? Radovi su pri kraju, sad je do nas da ovo malo očistimo, malo da sredimo i da vidimo kako ćemo to koristiti.